Roberta Rasulovic. Dragi gosti, kolege i prijatelji, dobrodošli na 23. izdanje našeg tradicionalnog sajma gospodarstva u Zaprešiću. Ovogodišnji sajam organiziramo pod nazivom Obrtništvo u doba umjetne inteligencije, jer smo svjesni da će pojava umjetne inteligencije i širenje njezine primjene značajno utjecati na sve nas. Prema izvješću Goldman Sachsa iz 2023. godine, tržište rada u Europi čeka ozbiljne poremećaje. Nastavit će se trend nestajanja postojećih, ali i nastajanja novih radnih mjesta. Takve dramatične i izuzetno brze tehnološke promjene zahvatit će i domaće obrtnike, njih više od 100.000 u Republici Hrvatskoj, a od toga gotovo 7.000 u Zagrebačkoj županiji. Zato je krajnje vrijeme da se pripremimo za taj tsunami promjena koji će se događati u idućih 5 godina. Sjećam se prije 23 godine u tada sportskoj dvorani Inkera, kolegica Nada Šiber i ja, nešto suradnika, smo prvi put rekli ajmo napraviti sajam. Neko društvo nije toliko bogate koliko ono veliko po broju stanovnika, nego veliko je koliko u srcima ljudi ima težinu i značaj. Zato po meni je Zaprešić, njegovo gospodarstvo, njegovo udruženje obrtnika najbolje na svijetu. I da mi ne bi pobjeglo, prelijepa pjesma povijesna koja je svima nama u srcima ovdje u Zapreću danas ima i posebno značenje. Ona zapravo govori o tome da od početka sljedeće godine 10 milijuna eura ulažemo u obnovu novih dvora, u dvorac i prateće objekte, upravo da bi kroz razvoj turizma, to je gospodarstvo, dali taj identitet i prikazali, dakle, sam naš prostor novih dvora u onom svijetu i smislu kako to treba, pa je da za tih 10 milijuna zamoli jedan pljesak da se to ostvari. Gospodarstvo je temelj razvoja društva. Ja osobno i moji suradnici ponosni smo na udruženje obrtnika Zaprešić, zato posebni pozdrav i našem predsjedniku. Veselim se i ovom novom stajlingu, ali i novim temama koje su vezane uz, dakle, ovogodišnji sajam, o novim temama, tehnologijama, umjetnoj inteligenciji koja su naša neminovnost. Ona su dijelom možda opasnost, ali dijelom i prilika. Imamo sjajnu suradnju sa našim gospodarstvenicima, obrtnicima i poduzetnicima, pa smo tako u zajedničkoj suradnju ove godine za potporu našem obrtništvu i gospodarstvu izdvojili preko 1 milijun eura. Ono što također želim istaknuti, Zagrebačka županija itekako kvalitetno i dobro radi na brojnim projektima i tako će biti i u budućnosti, jer želimo svaku našu općinu, svaki naš grad unaprijediti, želimo da naši gradovi i općine idu prema naprijed i da budu ugodno mjesto za življenje, i ja smatram da u tome uspijevamo upravo zahvaljujući vrijednim ljudima koji rade u gospodarstvu. Što se tiče grada Zaprešića, evo, gradonačelnik Turk je istaknuo da sutra ovaj lijepi grad koji ima vrijedne i kvalitetne ljude ima svečanu sjednicu, slavi svoj rođendan, pa evo koristim priliku gospodinu Teuru, zamjeniku gradonačelnika Labusu, prije svega i našem aktivnom gradonačelniku gospodinu Turku i svim žiteljima ovog prekrasnog grada čestitati Dan grada Zaprešića, i vjerujte mi, kao i do sada, Zagrebačka županija bit će uz svoje jedinice lokalne samouprave, jer smatram da zajedničkim snagama možemo graditi bolje sutra našeg Zaprešića i naše Zagrebačke županije. Upravo ovaj panel koji će slijediti nakon otvaranja govori o obrtništvu u doba umjetne inteligencije je svakako izazov i prilika koji obrtnici ne smiju propustiti, koji moraju ugrabiti, prigrabiti je i naravno iskoristiti je za unapređenje svoga poslovanja. Naime, obrtništvo je oduvijek čuvar tradicije, čuvar povijesti i baštine, ali obrtništvo uvijek i zagovara inovacije. Upravo su i obrtnici pravi primjer kako svojim znanjem, vještinama jako brzo se i lako prilagođavaju novim vremenima i novom dobu. Zato je obrtništvo, kao što je rekao i Davor, fleksibilno
inovativno, otporno, ustrajno, uporno, a o tome nam idu i prilog brojke koje su i moji prethodnici iskazali. Moram reći da obrtništvo od protekle godine raslo za 9%. Mi samo u prošlom mjesecu imamo 964 obrta više u Republici Hrvatskoj i snaga obrtništva danas leži na 110 tisuća članova i preko 220 tisuća zaposlenog radnog stanovništva u obrtništvu. Obrtništvo će i u budućnosti rasti iz jednog prostog razloga što su obrtnička zanimanja i prošlosti i sadašnjosti i budućnosti. Što je najvažnije u cijeloj priči reći, mi danas ne znamo kako će za 10 godina funkcionirati poduzetništvo, odnosno svijet u doba umjetne inteligencije. Ono što sigurno znamo, da oni koji budu izvan tog kotača, koji budu izvan tog procesa, će propasti. A ja sam siguran da su obrtnici, pogotovo obrtnici i poduzetnici, toga itekako svjesni. I pitanje je na kraju i čovječanstva i nas ovdje kao male sredine, ko će na kraju biti gubitnik ako pobjednik. Cilj je da bude što manje gubitnika. Možda ćemo za 10 godina imati svoje robote koji će raditi za nas. Pa ćemo mi od njih dobivati, odnosno zarađivati, imati svoju plaću ili svoj inkam, kako bi rekli na hrvatskom. Hvala. Nije redu. Nema smješka, vedrive.